U kantonu 10 nastava u svim školama odgođena je za idući tjedan. Ministrica obrazovanja je kazala da su postupili po preporuci kriznog stožera jer je veliki broj oboljelih od koronavirusa, ali i sezonske gripe. Odlučili smo odgoditi početak nastave u svim osnovnim i srednjim školama u našoj županiji, znači za tjedan dana, odnosno nastava bi trebala početi 17. siječnja. Mi ćemo naravno pratiti preporuke kriznog stožera i vidjet ćemo hoćemo li ići na online nastavu ili u razred idući tjedan. Preporuka je i da djeca predškolske dobi u kantonu 10 ovaj tjedan ostanu kod kuće ukoliko imaju mogućnost za to, kaže Nakićeva. I u Hercegovačko-neretvanskoj županiji, gdje je samo danas zabilježeno oko 600 pozitivnih na koronavirus, krizni stožer je predložio odgodu početka nastave za 17. siječanj. Međutim, resorni ministar u suradnji s ravnateljima škola je procijenio da nastavu ne treba odgađati. U svim školama u našoj županiji nastavni proces je započeo, što će reći da su ravnatelji i njihovi operativni timovi prosudili da je epidemiološka situacija takva da se može nastavni proces izvoditi ukoliko dođe do eventualnih pogoršanja stanja kad su u pitanju učenici ili pak prosvjetni djelatnici, njihovi operativni timovi i ravnatelji će sigurno i korigirati moguće takve odluke. U Srednjobosanskoj i Zapadnohercegovačkoj županiji nastava se odvija redovito. Krizni stožer čak nije ni izdao preporuku za odgađanjem nastave. Kažu kako epidemiološka slika u županiji jest pogoršana, ali da je stanje u školama zadovoljavajuće. Da, jutros je nastava počela redovito. Što se tiče same epidemiološke situacije, po onim svim podacima vidim da je složena, ali na sastanku ravnatelja i ministrice obrazovanja donošena je odluka da svaka škola temeljem procjene odluči hoće li odgađati nastavu ili će krenuti na vrijeme, odnosno hoće li biti potrebe da se nastava prilagođava, da ide na daljinu. A konkretno u mom odjelu jutro su bili svi učenici. U čitavoj županiji je oko 400 zaraženih osoba, znači taj broj kad se odnosi na škole bukvalno se radi o par osoba, znači nema velike brojki i ono što opet ističem, opet ponavljam, znači škole nisu izvor zaraze. Ravnatelji škola će zajedno s resornim ministarstvima pratiti epidemiološku situaciju na području svake županije i na temelju nje donositi odluke o daljnjem tijeku nastave.